Stisak ruke za početak dobrog posla. Ovo su izvođači radova koji će izgraditi vrtiće u Tenji na uskim njivama i u Cvjetnom naselju, te dograditi postojeće vrtiće, Sjenčicu i Laticu. Projekt je to vrijedan preko 6 milijuna eura, od čega su velika većina sredstava iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Mi smo prijavili 5 projekata, svih 5 je prošlo i na to smo izuzetno ponosni. S ovim ćemo riješiti problem djece i vrtića u gradu Osijeku. Ova izgradnja i dogradnja vrtića je ono što dugi niz godina se čeka i zaista smo sretni i zadovoljni zbog naše djece, zbog naših roditelja, što će im ovo napokon biti omogućeno. U posljednjih 30 godina broj djece u Osijeku znatno je rastao, no izgrađena su tek 2 nova vrtića tijekom tog razdoblja, zbog čega su mnogi ostali bez mjesta u vrtiću. No, mi nismo sjedili skrštenih ruku, išli smo prenamjene prostora, tražili smo sve moguće mogućnosti i evo možemo reći da smo ove godine u odnosu na 2021. godinu upisali 500 djece više, da za vrtiće izdvajamo 3,2 milijuna eura više nego što smo izdvajali kada smo došli u Kuhaćevu 9. Također zaposlili smo bili 47 odgajateljica na neodređeno vrijeme. U ovim novim prenamjenama ćemo zaposliti još 33 odgajateljice. Cijenu vrtića nismo dirali. Posljednjih 25 godina djeca u Cvjetnom naselju vrtić pohađaju u prilagođenom dijelu mjesnog odbora, a sada će konačno dobiti moderan i suvremeno opremljen objekt. Naselja se šire. Nova ulica Jela ovdje, širi se Cvjetno naselje, Briješće. Ljudi nemaju mjesta za svoju djecu ovdje. Ovo je nešto što mi već godinama nam prijašnje politike i vlasti obećavaju. Tako da još jedanput se zahvaljujem gospodinu gradonačelniku u ime moje i moje obitelji, što ćemo napokon imati prostor za našu djecu da se mogu igrati i imati uvjete kakve zaslužuju. Nažalost, odnosno na sreću, već davno je broj djece u ovom naselju prerastao kapacitete vrtićke koji su ovdje omogućeni i sada će prvi puta djeca ovdje imati pri završetku ovog vrtića namjesti izgrađen vrtić, dovoljno kapaciteta za svu djecu ovoga naselja koja to imaju potrebu i žele pohađati, čiji roditelji žele da djeca pohađaju vrtić. I dok je većina roditelja zadovoljna manjim listama čekanja, neki kritiziraju prenamijenjene prostore vrtića poput Pučkog otvorenog učilišta. Oporba imala 30 godina priliku nešto napraviti za vrtiće u ovom gradu. U 30 godina je izgradila 2 vrtića. Mi smo u 2 godine povećali 500 djece upisane u vrtiće, što je ekvivalent 5 vrtića. Izgradit ćemo sada još 3 i nadograditi 2 vrtića, mislim da dovoljno govori o tome. Recimo da je bilo 350 djece ispod liste čekanja, sada je samo 60 djece ispod liste čekanja. Jedini smo veliki grad koji je ispunio zakonsku normu, upisao svu djecu za 4 plus godine, te upisao svu djecu s oba zaposlena roditelja. Radovi u svim tim područjima su u punom jeku, dakle radi se već na prilagodbi, a sva potrebna i namještaj i didaktika su naručeni, tako da za novu pedagošku godinu zapravo sve te prostore ćemo stupiti u potpunosti spremni. Dogradnja vrtića Sjenčica i Latica te izgradnja vrtića u Cvjetnom naselju bit će gotova za godinu dana. Vrtić na uskim njivama trebao bi biti izgrađen do prosinca 2024. a vrtić u Tenji početkom 2025. godine.